Tvoje odgađanje činjenja dobra do postojanja slobodnog vremena pokazatelj je lahkomislenosti tvog nefsa. Vrijeme je najdragocjeniji kapital kojeg ima svaki čovjek. Kada biste nekom čitav svijet poklonili, ali biste mu rekli da više nema vremena i da mu život ističe, pa doista kod njega taj cijeli svijet ne bi imao nikakvu vrijednost. Ozbiljen odnos prema vremenu i sposobnost da razumijemo okolnosti u kojima smo trenutno, put je do organizacije aktivnosti koja će polučiti produktivnim rezultatima. Kada je jedan pjesnik čuo ovu prelijepu mudrost, napisao je u stihovima: odgađanje vjerskih djela zbog hatara Dunjaluka može izvirati samo iz nesanskog ahmakluka. Mudrost nas uči da sve ono što čovjek odgađa od dobrih djela zbog neke dunjalučke koristi pokazuje njegovo neznanje, kao i slabost nefsa, to jest čovjekovog ega koji nastoji samo sebi ugoditi, ne postavljajući pitanje ispravnosti određenih postupaka. Važna lekcija koju trebamo naučiti je ta da je vrijeme poput sablje. Pa ako je čovjek ne ukroti i stavi pod kontrolu, ona će se sjeći njega. Svako odgađanje dobra zbog nečega što nije nužno i neophodno ukazuje na nedostatak u čovjekovom duhovnom stanju. Još jedan razlog zbog kojeg je ostavljanje dobročinstva lahkomislenost jeste i to da čovjek zaboravlja činjenicu da je smrt iznenadna i da možda vrijeme neće dočekati. Mezerija su puna ljudi koji su mislili namaz obavljati kada ostare. Puna su onih koji su govorili da će biti pošteni nakon što se nakradu. Puna onih koji su govorili da će biti čedniji u starosti nakon što prožive u mladosti. Jedan velikan iz Šama je učio dovu: gospodaru moj, nemoj me usmrtiti prije nego što izvedem 40 hafiza Kur'ana. Taman kada je 40. hafiz proučio hatmu, njemu je došao melek smrti. U životu nije važno šta čovjek radi samo po sebi, koliko je važno šta želi sa onim što radi. Vjernik ne odgađa dobro jer je činjenja dobra njegova hrana koja ga čini sretnim i ispunjenim. Dunjaluk kojem najviše težimo je poput slane vode i što ga više pijemo, više smo žedni. Znak bereketa u vremenu su trenuci kada nas uzvišeni gospodar okupira dobrim djelima, a ne dan gubljenjem. Imamo primjer Ebu Bekra radijallahu anhu, koji je bio najbolji čovjek poslanika sallallahu alaihi wasallam. Ali njega niko nije mogao preteći u dobru, jer je prije svih stigao učiniti dobro. Uzvišeni Allah ga je počastio da vrijeme utroši u djelima koje vode prema njegovom zadovoljstvu. Ne dozvolimo sebi da izgubimo osjećaj za realnost, misleći da će doći vrijeme kada će nam biti lahko samo po sebi. Istina je da će nam uzvišeni Allah olakšati onda kada mi u sebi odlučimo njemu biti bliži. Mi nismo u potrebi za vremenom, već čvrstom odlukom da vrijeme ispravno iskoristimo.